Dobrodošli nazad u jedan studio u živo. Odlazimo sada u Nizozemsku, čuli smo malo prije Andreja Plenkovića, a odlazimo u Nizozemsku kako bismo razgovarali s našim gotovo pa usudio bih se reći redovitim sugovornikom za pitanje energetike, Ivanom Brodićem. Ivane, dobar dan i dobrodošao u naš program. Još bolje vas našao. Dakle, vjerujem da si i ti pratio pomno ove riječi Andreja Plenkovića uoči početka prve točke sjednice vlade koje se tiču INE, MOL-a i daljnjih pravnih postupaka. Tri su tu, čini mi se, vijesti. Prva je ta, dakle, da kao što je najavio Andrej Plenković, da će se ići u postupak revizije presude UNCITRAL-a pred Švicarskim saveznim vrhovnim sudom. Dakle, tražit će se osporavanje one odluke o kojoj je prije 5 godina izvijestio na Badnjak, kada je uostalom i najavljeno da će se INU pokušati vratiti u hrvatske ruke. Nastavit će se dalje sa svime što se događa u Washingtonu, dakle pred Međunarodnim centrom za arbitražne sporove. I treća stvar, stavit će se na led ova priča o pokušaju otkupa dionica od mađarskog MOL-a. Jesu li to tri glavne vijesti? Pa zapravo jesu i to je ono, barem iz onoga što sam gledao u vašem programu premijera Plenkovića, što je govorio sada. I to je zapravo prilično logično s obzirom na ono što se događalo u posljednje vrijeme. Imamo ovu presudu Hrvatskog suda o Sanaderu i Hernadiju. Imamo situaciju da ulazimo u eurozonu po svojoj prilici i za to ne smijemo iskočiti iz kriterija za ulazak u euro, a to je nekako snižavanje javnog duga. Posve je sigurno da bi ulazak u otkup INE, dakle negdje oko 2 milijarde eura, to bilo veliki udarac na državni proračun, tim više što ova sredstva koja smo apsorbirali iz Europske unije, iz planova oporavka, nisu namijenjena za takve akcije. Što se tiče Washingtona, to već sada dugo traje, već nekoliko puta je bilo najavljivano da je to blizu presude, treba vidjeti u kojoj je to fazi, svi ne daju nikakve informacije niti od tamo, niti iz vlade, niti iz MOL-a, ali meni se čini da tu negdje leži i razlog ovih nekih sadašnjih komunikacija u tom smjeru. Što se tiče Švicarske, to je jedini logični put za raspetljavanje sada, za raspetljavanje cijele te situacije oko INE, zbog toga što prema međudioničarskom ugovoru švicarsko pravosuđe je nadležno za pitanja upravljačkih prava. Prošla arbitraža, dakle ta u Švicarskoj, temeljem koje je Andrej Plenković prije 5 godina i obećao otkup INE, je dala za pravo mađarskoj strani, to jest nije utvrdila da prema tadašnjim njihovim saznanjima da su upravljačka prava u ruke MOL-a došle prema ikakvoj koruptivnoj radnji, to jest nisu našli glavnog svjedoka kao vjerodostojnog u tom smjeru. Samo da podsjetimo naše gledateljice i gledatelje, govorimo o Robertu Ježiću koji je bio glavni svjedok u postupcima u Republici Hrvatskoj. On za švicarski, neću reći pravosuđe, ali recimo pravosuđe, nije bio dovoljno vjerodostojan svjedok. Hrvatska se nada da će nakon nove pravomoćne presude, dakle Vrhovnog suda, možda moći na ovoj višoj instanci rušiti odluku temeljem koje je, kao što si ti sam rekao, utvrđeno da ničeg spornog nije bilo u načinu na koji je MOL došao do upravljačkih prava. Arbitražni sud je utvrdio da se u postupku nije dokazalo da je nešto sporno. Sada imamo novu presudu i to je novi trenutak. Vidjet ćemo što će viši sud u Švicarskoj temeljem toga utvrditi. To je teško
teško prejudicirati, ali podsjetimo da postoji još jedna instanca vezano uz ovaj slučaj temeljem kojega je došlo do novih pravnih trenutaka, a to je Hrvatski ustavni sud koji još, ja čisto sumnjam da Hernadi i Sanader neće pokušati iscrpiti još tu instancu. Vidjet ćemo šta će Ustavni sud odlučiti kod nas, vidjet ćemo i šta će švicarski viši sud odlučiti temeljem te arbitraže i novih ovih trenutaka koji su se dogodili. Ali valja zapaziti i to da se ništa vezano uz gospodina Ježića nije promijenilo. Ako je tih 5 milijuna eura nekakav instrument koruptivne radnje, a on se nije vratio u proračun, niti se pokazuje nekakve naznake da će se to dogoditi usprkos pravosnažnoj presudi, čisto sumnjam da neki sud u Švicarskoj to neće uzeti u obzir. Ali kažem, da sada ne prejudiciramo, treba vidjeti što će se događati. Ovo cijeli proces produžuje za, usudio bi se reći, godinu do dvije. Tako da, s jedne strane, možda to i dobro, jer će to relaksirati odnose u INA-i, a za INA-u je dobro da su relaksirani odnosi između dva dioničara. Relaksiran, govorim u smislu upravljanja, jel? Da. Ukoliko bismo zamislili neki pozitivan ishod po Republiku Hrvatsku na ovom švicarskom sudu kojeg je malo prije spomenuo Andrej Plenković, što bi to značilo? Evo, dakle, da Švicarska poništi tu odluku ili da Hrvatskoj za pravo i kaže da je upravljačko pravo se steklo na neki način kroz neke sive, mutne okolnosti, ali to i dalje ne znači da Hrvatska automatski ima upravljačka prava, jer ni Hrvatska nema većinski paket dionica. I dalje je najveći pojedinačni vlasnik dionica, ako se ne varam, mađarski MOL. Je, najveći pojedinačni vlasnik dionica je MOL i slijedi Hrvatska, onda mirovinski fondovi. Postavlja se pitanje može li Hrvatska u tim nekim okolnostima pokušati na skupštini izvršiti pritisak na mirovinske fondove kako bi dali glas za nova upravljačka prava koja će preći u ruke Hrvatske, Republike Hrvatske. Ja nekako sumnjam u tu situaciju. Druga stvar koju valja uzeti u obzir je to da je mađarski MOL, niko nije do sada utvrdio da su oni nelegalno kupili te svoje dionice. Najveći paket i postavlja se pitanje njihovog troška u cijeloj ovoj situaciji. Kada bi švicarski sud utvrdio da im se oduzimaju upravljačka prava i da treba krenuti u nove pregovore, a to bi bio ishod, novi pregovori o upravljanju, da li godišnji ili dugoročni, ostaje za vidjeti. Posve je sigurno da bi mađarska strana, odnosno mađarska kompanija, tražila nekakve sudske ishode vezane uz vlastite odštetne zahtjeve. Koji se tiču dijela izgubljene dobiti ili bilo koje druge situacije. Valja uzeti u obzir da je MOL imao dosta dobre poslovne rezultate u INA-i, govorimo o financijskim rezultatima. Sad možemo razgovarati o razvoju nekih drugih segmenata, ali evo, ide i investicija u rafineriju, tako da vidjet ćemo kako će to sve ići, no ovo je cijela situacija što se danas dogodila, odnosno sprema se od kad je ministar Ćorić to najavio prije par dana, zapravo produžuje cijelu stvar za neko vrijeme, a u toj stvari posao će ići dalje i nekako meni se čini da će se stvari dodatno relaksirati. Ali kažem, ostaje za vidjeti. Vidite i da je, ako usporedite medijske napise sada i prije 5-6 godina, vidite da cijela ta situacija ima puno bolju, u pozitivnom smislu, puno bolju percepciju u javnosti.
Ako bismo morali dakle neki sažetak analize napraviti u jednu, dvije rečenice, možemo li reći dakle da je zapravo kupljeno vrijeme, da je produžen status quo, a istovremeno će država biti sigurna da neće morati povećavati javni dug i dovoditi u pitanje ulazak u euro, odnosno dakle da neće morati trošiti novac, pa makar i samo na pokušaj kupovine dionica, čime bi vjerojatno značajno rastao javni dug i time bi se dovelo u pitanje ulazak u eurozonu. Pa meni se čini da je tome zapravo tako, da ste upravo dali dosta dobar sažetak u ovoj situaciji, zapravo ovakva sad situacija meni se čini svima odgovara. S druge strane valja još jednu stvar reći za kraj i ponoviti ponovno na zakon o INI, koji je rekao da ćemo prodati 74,9% dionica ulaskom u Europsku uniju. Ovi svi procesi i sada ovo što se ide odgađa obavezu hrvatske vlade da poštuje taj zakon, jer ako imate neke procese i neku spornu situaciju, naravno da ne možete ići u tom smjeru dok se to ne raspetlja. Jer ne vjerujem da nakon svega što se dogodilo u zadnjih 10 godina još uvijek postoji dominantna podrška hrvatske javnosti da se to napravi. Tako da meni se čini da je ovime sada smo, da ćemo sljedeći put za godinu do dvije razgovarati o tome nakon što švicarski sud da svoj neki pravorijek. Kakav će on biti treba vidjeti, ali to ovisi o puno faktora, ali i o Hrvatskom ustavnom sudu. Može li te planove o nekakvom mirnom periodu koji se očito priželjkuje i statusu quo koji se želi produljiti, može li poremetiti odluka koja bi možda mogla u nekom trenutku stići iz Washingtona? Pa ja sam razmišljao o tome prije nego što ste me zvali i meni se nekako čini da je tamo stvar blizu odluke. I čini mi se da se ove neke stvari koje se događaju zadnjih dana u Hrvatskoj i vezano uz INU, zapravo da su pokušaj kontrole onoga što će se, one vijesti koje će stići iz Washingtona. Da me neko krivo ne shvati, nemam nikakvu informaciju, samo ovoga nagađam. A mogu li te neke nove informacije promijeniti slijed događaja? Meni se čini opet ne. Ako se krene u taj postupak pred švicarskim višim sudom, države su ozbiljni pravni igrači, ne možete jedan dan imati jednu odluku, drugi dan drugu ovoga. Ali kad sve stavimo na jedan kup, na kraju će i to biti neki argument. Da. S obzirom na ugled koji Švicarska uživa, pogotovo u ovakvim sporovima, koliko je realno da se nešto sad baš okrene na glavačke? Pa teško mi je to reći, ali vjerujem da ćemo relativno brzo imati prve naznake cijele situacije, ali da će se stvari okrenuti na glavačke, čisto sumnjam, tim više što kažem, nije se promijenilo, osim imamo tu presudu Hrvatskog suda od ove godine, ali vezano uz glavnog svjedoka u sporu Republike Hrvatske i MOL-a, mi nemamo nikakvu promjenu nekakvih niti dokaza, niti svjedočenja. E sad, nisam pravnik, pa mi je teško sada ulaziti u analizu pravne strane cijele priče, ali ovako mi se za sada čini temeljem onoga što znamo. Ovo što je ministar Ćorić pročitao, to je zapravo tehnička stvar koju nam je rekao i premijer Plenković u uvodu. Jedino je dao do znanja da će Hrvatska nastaviti sa aktivnostima u arbitražnom procesu koje je vezano uz plinski biznis pokrenuo MOL protiv Hrvatske.
Realno zapravo nitko nije očekivao da će mu biti tako neozbiljni pa se povući iz tog arbitražnog procesa, tako da ovo je zapravo sve logično i očekivano. Da, provjerit ćemo još kasnije, međutim mislim da je postotak slučajeva koji padaju na ovoj, dakle, višoj instanci u Švicarskoj jednoznamenkast, ali nećemo još ništa, dakle, detaljno moći analizirati, ići ćemo, dakle, malo dublje u neku raspravu i analizu u ovim satima i danima koji su pred nama. Vama u svakom slučaju puno hvala što ste bili naš gost i hvala na ovoj analizi. Hvala i vama.